sve vas pozdravljam, ali pozdravit ću najprije one koje, za koje nam je posebno drago, vjerujem da ćete se i vi veseliti da ih imamo među nama. Tu je otac biskup zagrebački, monsignor Valentin Pozajić. Pozdravljam. Naš otac biskup je cijelo vrijeme s nama u žrtvoslovnom društvu, a otkako djelujemo i kao nacionalno etičko sudište, nalazi vremena, dođe, dolazi, javi nam se, pozdravi nas, blagoslovi naše skupove. To ćemo ga zamoliti da učini i danas u jednom času bude to mogao. Do njega je arhijepiskop vladika gospodin Aleksandar. On predvodi Hrvatsku pravoslavnu crkvu u Hrvatskoj, pa to je vrijedno pozdrava. Među nama je naš poslanik, narodni poslanik, zastupnik u Saboru, gospodin Glasnović. On se iskazao u ovom vremenu kao poseban tribun narodni, onakav kakav Hrvatskoj treba. Pozdravljam i sve druge od vas. Ovdje svakoga će čuti od nas. Ovo su članovi predsjedništva Hrvatskog nacionalnog sudišta. Biće svaki od njih predstavljen kada bude govorio. U ovom redu, ali dijelom i unutra, su članovi suda. Tu je Ante Beljo, član predsjedništva Hrvatskog nacionalnog etičkog suda. Tu je Dine Prpa, veliki etičar Hrvatskog. Tu je gospodin Kurušić iz Dubrovnika. Juče je bio u Krašiću, a danas je s nama. To je lijepo od njega. Tu je gospodin Mario Filippi, član ovoga suda. On zastupa sebe, a on je 100% imali za Hrvatsku. Tu je Damir Borovčar iz udruge Macer 1900. Je član našega suda. Ovdje je Mato Gogić. Posebno ovdje s nama aktivan i u žrtvoslovlju i kod nas u našem sudištu. Tu je gospođa tajnica, bivša tajnica žrtvoslovnog društva. Tu je još jedan član ovoga suda koji će nam umjesto himne, umjesto molitve, Gospu Mariju predočiti. Božidar Radić, veliki hrvatski umjetnik. Ima jedna mala Gospa Marija. Što sve mi draža biva, što je starija. Jer ona me je prvog trudno rodila. Za ručicu me slabu prva. Prva me na ovom svijetu volila. Prva se za mene Bogu molila. Kupala me suzom. Bog joj platio. Anđel joj suzom suzu vratio. Dojila me mlijekom svoje ljubavi
Uzila me, učila me ovaj jezik u babi, kojim ću i onda slatko tepati, kada ću za plotom možda krepati. Samo tebe volim, draga nacija. Samo tebi služim, moji Kroacijo, što si duša, jezik, majka, a ne znam. Samo tebi služim, samo za te živim, za te. Amen. Hvala Bože da uvijek si s nama i sa AG Matošom i sa Hrvatskom. Draga gospodo, ja ću kratko izložiti nekoliko teza zašto smo danas ovdje. Ali dopustite mi da se podsjetimo da je jučer bilo Stepinčevo. Bili smo u Krašiću i Željko je bio i mnogi od nas ovdje. I bilo je posebno lijepo, posebno uzbudljivo. Postulator je bio nadahnut i lijepo je govorio o našem blaženiku na putu svetosti. Ja sam otvarajući izložbu Stepinac, put svetosti, rekao da je to jedan put koji nije dovršen, on je dovršen za nas, ali nije zbog onih koji su zlobno uključili istočni svetosavski krug, da i on se odlučuje o svetosti našeg sveca, što je fatalna gruba pogreška, ali dogodilo se, nadajmo se, imamo blaženika, imat ćemo i sveca. Taj naš svetac blaženik Alojzije Stepinac ostavio nam je duboku vjersku i duhovnu baštinu, pa zapisao i ovaj putokaz. Ohrabrite se i budite jaki u vjeri koju očevi vaši ispovijedaju već 1300 godina. A nama je važno danas se sjetiti i onoga što je naš pravi papa i svetac Ivan Pavao II. U homiliji beatifikacije rekao kako se u osobi novog blaženika spaja cjelokupna tragedija koja je pogodila hrvatsko pučanstvo u Europi tijekom prošlog stoljeća, obilježena trima velikim zlima, fašizmom, nacizmom i komunizmom. U tom znaku, a jer se jučer dogodilo Stepinčevo, mi podsjećamo na to da je Stepinac sa svojom duhovnom slikom o Hrvatskoj, hrvatskom narodu, o Caritasu, o pomoću ljudima, o brizi za državu, za državotvornost, za suverenitet hrvatskog naroda i njegove države, kao niko drugi je učinio tako mnogo i nama je dao zapravo vjetar u naša jedra da idemo dalje i da mi u ovom našem sudu, u kojem čuli ste, možda sam propustio nekoga ili ga nisam vidio, tu je Rozalija Bartolović, pozdrav Bartolović. Na čelu udruge Udovica Domovinskog rata u Zagrebu. Dakle, mi pokušavamo u ovom teškom trenutku za hrvatski narod biti na visini tako da prosudimo neke pojave sa etičkog stajališta, ne policijskog, hvala lijepa specijalnoj policiji koja nas je ovdje udomila, za danas, za ovaj rad, za ovu skupštinu, za ovu sjednicu, ali
Mi nismo policijska, ni pravosudna, ni sudska snaga. Mi smo, mi to hoćemo biti, nadajmo se da smo u nečemu i bili, snaga koja hoće u ime pitanja dobra i zla, a to je etika, učiniti da se neke pojave koje su se zbile, koje se događaju, koje teku i sada u našoj Hrvatskoj, uklone, smanje, situacija promijeni. Mi ćemo danas ovdje etički osuditi Georgea Sorosa i njegove agente iz takozvanog civilnog društva. George Soros je Amerikanac, Židov, mađarskog porijekla, špekulant, veliki burzovni mešetar, a po nekima filantrop. Soros je pokrovitelj proliberalnih udruga u postkomunističkim zemljama Istočne Europe. On je utemeljitelj takozvanog otvorenog društva kojeg je utemeljio sljedeći filozofa Karla Popera, koji je tu nešto htio, to je ta liberalna linija svjetskog društva, kako je sugerirao Popper, a naslijedio ga je u tome u našem vremenu Georg Soros. On djeluje u više od 50 zemalja. Od 1993. je prisutan i u Hrvatskoj, gdje je utemeljio otvoreno društvo sa svrhom, kako se lažno prikazuje, za sakupljanje i raspodjelu humanitarne pomoći. Čista laž. U stvari radilo se o tome da su počeli unositi nelegalno veće iznose novca i financirati usluge udruga, medija i pojedinaca protiv suverenih država. Soros pomaže takozvane obiteljske udruge, gay pokret, i snažno se zauzimao za Hillary Clinton i Obamu. Čak je osnovao navodnu katoličku udrugu u kojoj su se predstavljali kao katolici, a zapravo su plasirali svoje ideje koje su sve samo neke katoličke. On je u posljednjim masovnim prosvjedima, plaćao je $35, kažu, protiv Donalda Trumpa, novog predsjednika Amerike, za kojega mi danas primam jedan mail, jednu poruku iz daleke Kanade od dragog prijatelja koji slijedi naš rad, Rudija Tomića, koji kaže: Bog se vratio u Ameriku. Misli na Donalda Trumpa, koji je prisegu dao na dvije Biblije, svoje majke i onu službenu, i to je taj veliki novi događaj kojega smo mi pozdravili, a kojega ovi na drugoj strani, ove sotone, kao što je Soros, nisu mogli doživjeti nikako dobro. Počelo je rušenje carstva Soroševog i otvorenog društva. Rusko državno tužilaštvo, Putinovo, utvrdilo je 2015. da Sorošev fond otvorenog društva nije poželjan, jer predstavljaju prijetnju nacionalnoj sigurnosti i ustavnom poretku Rusije. To je velika zemlja, velika sila, veliki narod i oni su rekli Sorošu ne, jer nam ugrožavate naš ustav, naš poredak i tako dalje. Oni su osudili kao nepoželjne i sve međunarodne nevladine organizacije spominju da je to meka agresija i da više neće uspjeti financirati civilne udruge u njihovoj zemlji. Hrvatska je ostala u velikom fokusu, u interesu Soroša i njegovih. Oni su se uključili u, kako je rekao Soroš, rušenje diktatora Franje Tuđmana, Bog mu daj pokoj duši,
a oni su ga nazvali diktatorom i radili su sve da ga se riješe, da ga sruše. I promjena vlasti, onaj 3. januarska promjena, kako smo je zvali 2000. godine na prijelazu stoljeća, je zapravo djelo Soroša i njegovih prljavih novaca. U civilno društvo u Hrvatskoj imamo više udruga kao što su Hrvatsko otvoreno društvo, Hrvatski helsinški odbor, Hrvatski pravni centar, svi imaju prefiks Hrvatsko, a najmanje su Hrvatski. Tu je Centar za mirovne studije, tu je GOM, pa BABE, pa Platforma 112, pa Institut za demokraciju i kako li se ne zovu. Tu su i hrvatski mediji koji siju otrov, koji su primili ogromna sredstva. Sjetite se Ferala Tribuna koji je bedrio i oblačio ovdje. On je u Esplanadi, tu nedaleko odavde, 1993. godine, 1996. u razgovoru sa čelnicima Hrvatskog helsinškog odbora na čelu sa Karmen Bašić je izjavio da je njihova taktika i cilj proučavati načine da se postojeći sistem probije, to je onaj sistem oko Esplanade u Zagrebu, u Hrvatskoj, ovaj naša vlast, kako je tada bila, da se postojeći sistem probije kako bi bilo moguće djelovati iznutra. I to djelovanje iznutra im je uspjelo. Stipe Mesić 2002. daje odlikovanje reda kneza Branimira. To je onaj koji pjeva ustaške pjesme pa kaže da je sam otvarao usta, a onda sada tvrdi da je ipak antifašista, a povodom njega napadaju i nas, naš sud, i Zdravka Tomca. Gdje vidi Zdravka? Je li došao? Nije. Možda će doći u 11, kako nas je naš dragi prijatelj Bujanovac najavio da ćemo u 11 sati danas raditi ovo, a ne, evo, bilo je dogovoreno 10, ali hvala Bogu. Veliku pobunu izvršila je Mađarska, naš dragi prijatelj, gospodin Orban. Oni su izjavili da će upotrebiti sva raspoloživa sredstva da izbace iz svoje zemlje financijera brojnih nevladinih organizacija Georgea Sorosa, koji inače je rođen u Mađarskoj. Oni smatraju da te nevladine udruge služe globalnim kapitalistima i traže političku korektnost na račun nacionalnih interesa. I što reći dalje, mi imamo situaciju da se ova sotona bavi u 50 zemalja, u nekima je izazvao pometnju i poremećaj, nesigurnost, nestabilnost, destabilizaciju u Armeniji, u Maleziji. Bori se za legalizaciju pobačaja, posebno u Poljskoj i Irskoj, zemljama koje su katoličke. On je dakle na strani filozofije smrti, a ne života za koju se mi zalažemo. Najnovije je da se Soroš okomio na Makedoniju, odakle je došla velika pobuna i zahtjev da se onemogući subverzivno djelovanje Georgea Soroša. Sasvim je izvjesno da je George Soros bio glavna motorna snaga anti-Trumpovskih snaga. Pokazalo se da je opet bio u krivu i da je pobjeda Donalda Trumpa zadala smrtni udarac Soroševom otvorenom društvu kao sotonskom projektu. I tako bih mogao nastaviti dalje, ali moram završiti jer smo rekli da nećemo prekoračiti 10 minuta. Mi se odlučujemo da danas javno osudimo Georgea Soroša zbog njegovih subverzivnih rušiteljskih akcija, ali i da se
potrudimo oko toga da se osim zabrane rada Soroševskih organizacije, udruga i proglasi Đorđa Soroša nepoželjnom osobom, persona non grata. Drugo, trebamo preispitati finansiranje udruga civilnog društva u Hrvatskoj i ako ne u potpunosti zabraniti ono i staviti pod strogu kontrolu sve oblike financijske pomoći iz inozemstva. Etičkom sudu ovih pojava doprinijet ćemo stabilizaciji Hrvatske i potpunije osigurati suverenitet Hrvatske države. Ova naša etička osuda, kako ćemo donijeti na kraju, bit će poslana predsjednici Republike, predsjedniku Hrvatskog sabora i predsjedniku Vlade Republike Hrvatske. Hvala vam na pažnji. A sada najavljujem bravo. Hvala lijepo. Moj zmajski brat kaže bravo. Ako on to kaže, je slučajno. Prvi govornik u radu ovoga našega etičkog sudišta u ovoj javnoj sjednici biti će dopredsjednik gospodin dvostruki doktor, maestro velikih orkestara u Sarajevu, po svijetu, u Zagrebu i gdje sve nije svirao, ne samo Jarnovića iz grada našega Ljetka, nego i nas svih, nego i sve ono što je vrijedno u glazbi. Gospodin maestro Nikola Rebelić, evo ga u svijetu. Vrli bojovnici Hrvatske specijalne policije, dame i gospodo, dragi prijatelji, nakon ove sjajne uvodne reči, ja ću morati stvarno skratiti i na neki način se prilagoditi vremenu koje je raspoloživo. Neke misli o glavnim rušiteljima hrvatstva. Hrvatska ovako prelijepa, s najljepšim ozemljem i morem na svijetu, bogata resursima i vrijednim, sposobnim i moralnim življem, od uvijek je bila meta mnogih napadača. Tako su Hrvati među europskim narodima imali i još danas imaju trnovit, možda i najtrnovitiji put, o čemu svjedoči stalno smanjivanje hrvatskog povijesnog prostora i broja stanovnika. Jednako je zastrašujuća, neistinita i klevetnička predodžba o Hrvatima, koju u Europu i svijet desetljećima šalje i širi peta kolona u bratskoj sprezi s mrziteljima svakog hrvatstva. Tko su glavni rušitelji Hrvatske? U pokušaju da se ovih par minuta makar malim dijelom doprinese odgovoru, navešćemo poruku koju nam je uputio veliki hrvatski kardinal dr. Franjo Kuharić. Glasi: ima istina od kojih se ne može odstupiti. Granica na kojima se mora stati i položaja sa kojih se ne smije uzmaknuti. Borba za istinu rijetko donosi priznanja, a često stavlja istinu ljupca na teške kušnje. Kardinalov poučak traži od čovjeka hrabrost, vrlinu pa i žrtvu. Upravo tog nezahvalnog pa i opasnog zadatka prihvatilo se Hrvatsko nacionalno etičko sudište na čelu sa svojim osnivačem i predsjednikom doktorom Zvonimirom Šeparovićem. Pozdravimo predsjednika. Hrvatsko nacionalno etičko sudište je etički osudilo neke moćnike
kao Stipu Mesića, Ivu Josipovića, Zorana Milanovića i mnoge druge, još u vrijeme dok su obnašali i najvišu vlast. U javnosti je najjače odzvonila etička osuda arcizločinca Tita i njegovih sljedbenika, javno izrečena 31. listopada 2015. na veličanstvenom skupu u velikoj koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog, o čemu je izašla knjiga s tekstovima istaknutih znanstvenika i javnih djelatnika. Vratimo se istim oborstvu i zapitajmo tko su najveći rušitelji Hrvatska, iz kojih struktura dolaze i koje je područje hrvatske povijesti najviše izloženo lažima i krivotvorinama. To je bez sumnje Drugi svjetski rat i poraće. Najveća nesreća zadesila je hrvatski narod 1945. kada je po riječima Milovana Đilasa od strane jugokomunističkih snaga nad Hrvatima počinjen pokolj, kakav europska civilizacija nije poznavala. Broj likvidiranih iznosio je po Aleksandru Rankoviću 586 tisuća narodnih neprijatelja, pri čemu se smatra, naravno to su žene i djeca, starci, pri čemu se smatra da se na Hrvate po popisu iz 1948. odnosilo oko pola milijuna ljudi, to jest 9% hrvatskog pučanstva po sjajnoj knjizi U Genocide od našega Ante Belje. Pretežito mladosti. Genocid Hrvata naredio je u svibnju 1945. osobno Tito naredbom generalu Jefti Šašiću pobiti. Time da se to odmah prenese komandantima armije JA i tako su nastali. Uda, Jama, Kočevski rog, Tezno, Zagreb i preko 1000 drugih masovnih grobišta. Te je činjenice znanstveno utvrdio profesor dr. Josip Jurčević, ovdje nazočan, dopredsjednik HNS-a u knjizi Prikrivena stratišta i grobišta žrtava jugoslavenskog jugokomunističkog terora, koja donosi ta knjiga brojku od 1700 lokaliteta skupnih grobišta i u dokumentaciji iznosi zastrašujuću i prešućenu činjenicu da je 89% svih žrtava bačenih u te jame tijekom rata i poraća dijelo partizanskih, odnosno jugokomunističkih snaga. Nezavisna država Hrvatska je odgovorna za 0,13% žrtava, a ostalo je dijelo četnika, Nijemaca i drugih. Sve to je prešućivano do 1990. ali i od tada, posebno od 2000. sljedbenici titoizma zloupotrebljavaju svoju političku moć i glavne protuhrvatske medije kako bi poricali počinjeni genocid, relativizirali ga i čak izlagali podsmijeh. Posebno je razočaravajuće da se ni vodeći hrvatski komunisti u vrijeme rata nisu usprotivili genocidu, što je osim ostaloga dovelo i do teškog psihičkog opterećenja njihovih nasljednika i sljedbenika, koji su se našli u procjepu između kriminalnog svjetonazora i teških zločina svojih predaka i vlastitog etičkog i moralnog otklona od zločinu i svog eventualno hrvatskog domoljublja. Pogubno nasljeđe počinitelja poratnih masovnih zločina nije lustrirano i traje još uvijek i truje još uvijek dio novih naraštaja i suvremenu hrvatsku političku scenu. Hrvatska iz Drugog svjetskog rata izašla teško ranjena, slaba, etnički izbrisana s mnogih područja, bez obrane i prijatelja, izložena nasilju, s nenadoknadivim gubitkom tisuća i tisuća pobijene mladosti i što je najteže, često izgubljene nacionalne svijesti i samosvijesti. Takva Hrvatska je bila plodno tlo za invaziju šarene pete kolone, agresivnog jugoslavenstva, nove Orijune, odmuklog četništva,
militantnog ateizma i anarhičnog globalizma. U tim prilikama, sa slabim i nikakvim hrvatskim obrambenim mehanizmom, pojavio se i financijski špekulant George Soros kao financijer nekih od najnegativnijih projekata, kao što je, na primjer, Feral Tribune. Pozdravimo Zdravka Tomca. Pokušajmo zaključiti. Evo ga, dakle. Najveći je rušitelj. Mrzite svakog hrvatstva, zločinički, titoistički komunizam sa snažnim utjecajem povampirenog četništva, koji su nad Hrvatima počinili genocid od kojeg se Hrvatski nacionalni korpus nikad nije oporavio. Ne smije se dozvoliti da se na tu temu za hrvatski narod biblijskih dimenzija pokuša prepustiti zaboravu. To je granica na kojoj treba stati, kako kaže kardinal. To je položaj s kojega se ne smije uzmaknuti. Upravo tako, duboko usađena vjera u istinu i pravdu, ispravnost borbe za vlastitu državu, kako NDH, tako i za vitešku obranu mlade i zločinački napadnute Republike Hrvatske, davala je snage novim mladim junacima za obranu svoje hrvatske stare slave domovine. Debeliću, pozdravili smo Zdravka Tomca, dopredsjednika ove naše udruge, ovog našeg sudišta. Apeliramo na domaćine ove sjajne policijske udruge. Ako ima stolica, još da se donesu, jer ima ovdje, kažu, sjedi glava, kao što ih i tu, koje ne mogu sjesti, a nije lako izdržati dugo. Molimo, ima mjesta, pa ako ima negdje, bilo bi dobro, ko će otići mladi neki. Evo tu ima dvije stolice. Evo, možete, donesite koliko god ima stolice. Idemo raditi dalje. Dobro, pošto nas mora napustiti naš poslanik, gospodin Krastović, a ja ga molim da uputi dvije riječi pozdrava našem zbogu. Ja vas sve pozdravljam, ne treba mikrofon, evo, vidim, ima skup dole. Tu se skupljava narko komunisti za zabrane bojni rok, pa idemo dole. Da. A vi peglajte. Samo ću reći jednu stvar ovdje. Zapamtite, mi ništa ne možemo raditi ako ne znate ko je neprijatelj. To je prvi članak operativne zapovjedi. Neprijatelji pravci djelovanja i prijatelji pravci djelovanja. Sve vam najbolje želim. Hvala lijepa. Alo, alo, molim vas za mir, idemo lijepo nastaviti. Sljedeća je naša draga članica predsjedništva sudišta, gospođa Nevenka Nekić, hrvatska spisateljica, autorica velikog, više od 30 broja knjiga koje je sastavila. Meni posebno pada na pamet njezina knjiga Kardinalovo srce. To je ono koje smo jučer slavili, obilježili na Stepinčevom. Naša draga profesorica i književnica je, rado ona kaže, odgojila najmanje dva biskupa. Ja ne znam da li je to i ovaj ovdje. Naš nije. Ali jest jedan drugi koji je inače mogao biti danas ovdje, ali nije mogao jer je spriječen. Gospođa Nekić će nam izložiti svoje pripremljeno predavanje, skraćeno na vrijeme koje je logično, sprječavanje zatiranja
Hrvatske države. Pozdravimo gospođu Nevenku. Poštovani uzvanici, da nikog ne nabrajam dalje, oprostite na jednoj indispoziciji grla, ali svejedno imamo mikrofon za to. Mislim da je malo među vama onih koji nisu u četvrtak pratili kidanje živog mesa sa Pave Barišića u našem saboru. Ja vjerujem da je većina vas to pratila i da se gorko otrovala i da je u vama zaista zasvjetlila ona rečenica koju je rekao jedan izvjesni gospodin: imat ćete pakao. I mi smo uistinu u četvrtak imali pakao, no eto, srećom se u petak malo razvedrilo i ja ne mogu preskočiti na početku barem u dvije, tri rečenice objasniti zašto se napada Pavo Barišić. Prvenstveno je to počelo od upravo civilnog društva na čijem čelu je neko pernato biće koje je to počelo ne na njemu, nego na braniteljima, i to onoga dana kad su imali najveći, zadnji, posljednji skup na trgu Jelačića bana, kad je isti taj čovjek bacio kamenje ono koje je izvadio iz Radićeve ulice, porazbijao sa svojim kompanjerosima izloge i na kraju mladoga jastreba pljunuo u lice. To možda mnogi ne znaju, ja sam slučajno bila upravo tamo. To treba reći. Dakle, to su neki Facebookavci koji su se okupili po jednom dogovoru tada, ali to je bio samo jedan plamen koji se uspio vidjeti, jer oni su i podzemno i nadzemno prisutni, kako je govorio naš predsjednik, od prvoga dana u tim civilnim takozvanim društvima. Za mene napad na profesora Pavu Barišića, kojeg poznam 25 godina, je uzrokovan trima razlozima. Ja ću ukratko reći. Prvi i najvažniji razlog je što je taj čovjek koji je rođen kraj Odžaka, a ovdje ovi stari ljudi vjerojatno znaju šta znači riječ Odžak, i 45. i 95. Ja mislim da svi znate. Dakle, naši Posavljaci, naši iz Odžaka gdje se branila Hrvatska, nose u sebi nešto što strašno smeta gospodu iz civilnih udruga. To je ljubav prema domovini, pa pod svaku cijenu. Mislim da je to Pavo Barišić pokazao, izdržavši 13 sati u Hrvatskom saboru pljuvanja, grizenja živoga mesa s njega, a radi se o tome da je krivnja njegova sljedeća. Prva je što je kao čovjek koji se školovao u Zagrebu i postigao diplomu na pravnom fakultetu, pa iza toga na filozofskom, na germanistici, što mnogi ljudi ne znaju da je on završio dva fakulteta, germanistiku u Zagrebu plus filozofiju, i nakon toga je magistrirao i diplomirao u Njemačkoj u Augsburgu. Doktorirao, pardon. Dakle, žurim se da me ne bi ovaj odcvikao predsjednik. Dakle, to je prvo ta njegova velika stručnost u svemu. Međutim, ono što je njemu stavljeno zapravo kroz te špicle koji dolaze na razne skupove, najviše na teret što je objavio 93. godine knjigu čovjeka koji je bio profesor za vrijeme NDH u Zagrebu na filozofskom fakultetu i predavao filozofiju povijesti, o kojoj naši mladi kolege nikad nisu čuli. Tako je.
možemo u duetu. Oni koji su to slučajno dobili u ruke iz nekakvih prebačenih rukopisa, imali su priliku 1993. vidjeti da je Julije Makanec, koji je bio taj profesor na fakultetu, prije toga bio gradonačelnik Bjelovara, i dva dana prije 10. travnja izvjesio zastavu hrvatsku da bi pokazao da je u iščekivanju i proglašenja države Hrvatske. Ta nesretna država Hrvatska, duboko nesretna, nezavisna država Hrvatska, tužna i jadna država Hrvatska koja je prošla strašne stvari, to je dakle čovjek koji je uz druge intelektualce 45. naravno strijeljan, kažem naravno, stavljajući tu riječ u jednu strašnu ironijsku situaciju. Drugi veliki grijeh Pave Barišića, i to je k tome još tiskana knjiga korijenskim pravopisom, nota bene. Pazite to, to je prestrašno, je li, za drugove. Drugi veliki grijeh je njegov rad u Hrvatskoj paneuropskoj uniji, koja je pod onom zastavom, neki su od vas dolazili k nama, a zastava ima 12 zvijezda Djeve Marije, koju su neodgovorno i bez ikakvog daljnjeg sadržaja prihvatili u Europskoj uniji, ukinuvši Boga, o čemu je govorio predsjednik. Zatim je matično zlatno sunce antike, koje simbolizira sveukupnu uljudbu koju je Europa naslijedila, a na sredini čitave zastave crveni Kristov križ. I taj isti Pavo Barišić je 15 godina bio predsjednikom Hrvatske paneuropske unije, u kojoj ja od početka postojim kao nekakav tamo djelatnik. Dakle, mi smo se trudili tu našu jadnu Hrvatsku iščupati iz kanđi, slati za vrijeme rata pomoć, putovati, a ono što je govorio Pavo Barišić nikad nije bilo ispod simbola i nikad nije pogriješio u svome domoljublju. Treći veliki grijeh je što je i svoje sinove, kako je smio, rekoše mu u novinama, uključio u rad Hrvatske paneuropske unije, koja se bori da svaki narod u Europi, bez obzira da li ima milijun stanovnika kao naši susjedi ili nešto više, da bude ravnopravna članica u Europskoj uniji. Veliki ljudi su bili njezini članovi, među njima spominjem samo dvojicu, i Einsteina i Thomasa Manna, dva Židova. Prema tome, to su glavni grijesi, rodoljublje, domoljublje i nepatvoreno hrvatstvo koje Pavo Barišić nosi u sebi. I molim vas, podržite ga. Ne. Ono što je današnja tema našega sastanka je između ostaloga i to, jer zapravo to je započeo taj Pernar svojim škandalima, a ja plediram samo za nekoliko točaka koje ću na kraju pročitati. I za mene je prijelomni trenutak, gospodo koja tu sjedite, prijatelji, drugovi moji mili, ta riječ drugovi je doživjela jednu takvu eroziju, međutim kad kažem drugovi mislim na one koji su sa mnom, koji bi mi leđa branili kao naša Roza. Kad je ubijen branitelj Bajčić, jer ja hoću samo konkretno nešto, ubijen je, i vi svi znate da je ubijen, a njegov ubojica je nagrađen. Meni je to bila presudna, prijelomna točka iz koje je vidljivo da mi ili oni ostaje dok smo živi. Naša generacija se možda uopće neće riješiti toga, mi ili oni. Imat ćete pakao, rekao je, i imamo ga.
nekako uspijevamo izaći iz njega. A što radi sudionik civilnog društva Pernato Biće? Najprije se konzultirao u ruskoj ambasadi, potom je otišao u Banja Luku po konzultacije, pa nakon toga otišao u Beograd po konzultacije i na kraju u Bijeljinu. Savršena mjesta iz kojih iščitavamo da će taj sabor u kojem se dopušta blamaža, blaćenje, bulažnjenje, primitivno nastupanje, vrijeđanje i konačno pretvorio se sabor u jedan cirkus, u jedno ludilo koje je obuhvatilo valjda onda i druge. Duša me boli jer tu je sjedio jedan Starčević i jedan Mažuranić u tome saboru. Ljudi kojima mi nismo dorasli uopće ovoga trena, ja ne znam koga bih stavila sada umjesto njih dvojice samo da spomenem. Ali bilo je i onih, kako bi rekao Starčević, Geržetića. A mi kažemo Gržetića koji je nogom u jednu stvar udario Kuena Hedervarija i kroz vrata sabornice ga bacio van. Gdje su naši Gržetići? Nema ih. Oni sjede i šute tamo s desne strane, a ja bi da netko progovori kad se vrijeđa sve, pa i ono što je mrtvo, a najviše se vrijeđa to. O tome je govorio i naš predsjednik. Te nevladine udruge o kojima će još govoriti kolege, jer ovdje je i kolega koji je napisao i novu knjižicu o tome, nije nova, jel? Meni je nova jer sam ju danas vidjela. Ti isti žive kao nametnici na našim mirovinama, na našim plaćama, na našim dušama. Oni se hrane našom bijednom situacijom. Oni milijune troše na koje kakve gongove i LGBT i ne znam kakve sve udruge koje se roje. Ja molim da mi u naš zaključak stavimo barem neke zahtjeve. Prvo, ne mogu govoriti jer ima ograničeno vrijeme, molim da se spriječi rušenje glavnih stožera Hrvatske države. Predsjednice na koje su navalili, sabora, vlade, ministara, ovo je već treći, otišao Crnoja, otišao Hasanbegović, Barišiću glavu hoće srezat, kaže nismo još gotovi, obećavaju. Znanstvenika i ostale intelektualne elite, Hazu isto, a također i Matica Hrvatska utemeljena 1842. čujem da očekuje određene gadne restrikcije. Drugo, spriječiti provođenje plana memoranduma 2 SANU, među čije prve odredbe spada destabilizacija Hrvatske države koja se ovog časa vrlo uspješno odbija. Treće, onemogućiti petu kolonu, to su upravo ti naši dragi civilni djelatnici. I crveni fašizam, o kojem smo imali prošli puta veliki elaborat, koji je globalističkog i sekularnog karaktera u obliku nevladinih udruga u konstantnom destruktivnom poništavanju prijedloga i odluka nove vlade uz pomoć naravno SDP-a. Četvrto, zaustaviti rad navedenih faktora na ometanju i otkrivanju zločina iza 45. time da se podupre otvaranje arhivske građe koju dijelom bez ikakvih prava dijelom drži bivša kompartija, a sada SDP pod svojim okriljem. Nastojati peto, oduzeti sljedbeničkoj stranci SDP-u golemu imovinu KPJ i KPH koja se još nalazi u njihovim rukama. Tu je i imovina JNA.
Šesto, sačuvati crkvu u Hrvatskoj i zahvaljujući divnim biskupima koje imamo, našem nazočnom biskupu, ocu Valentinu Pozajiću, našem Košiću, koje su htjeli ubiti i to pripremljeno i dobro u njegovoj župi za vrijeme početka rata, našem Hraniću nadbiskupu u Đakovu, koji se bori rukama i nogama, pa koji puta i fizički da sačuva i tako dalje, ima ih još, našem Šašku, zagrebačkom biskupu, milom, pametnom i časnom čovjeku. Dakle, sačuvati preko tih vrhova crkvenih na čelu sa našim kardinalom i naravno Alojzijem Stepincem, sačuvati crkvu u Hrvatskoj koju dezavuiraju uz pomoć Srpske pravoslavne crkve, kao i zaustaviti neprijateljsko djelovanje protiv beatifikacije kardinala Alojzija Stepinca, o čemu smo imali prilike danas već čuti, i sedmo, razotkriti namjere hajke na uvođenje obveznog vojnog roka kao ponovnog pokušaja razoružanja Hrvatske i onesposobljavanja mladih ljudi. Dakle, trebalo bi, evo otišao je kolega Glasnović, kojeg toliko cijenimo, jer on se tako nesebično i tako srčano uklapa u one grozne diskusije, brani tu Hrvatsku. Mi danas više nemamo generaciju koja zna pušku rastvoriti, zatvoriti, otvoriti, opaliti iz nje. Zar ćemo mi, koji smo nekad morali učiti ono i DSZ, hoćemo li mi ići sada, u ovim godinama, braniti Hrvatsku, da se iz groba digne barem danas tamo i stane moj dragi kolega Vlado Gotovac, koji je održao onaj nezaboravni govor onoga dana kad je ista ta JNA planirala učiniti ono što je ipak i učinila, ali njega nema. A da se nismo promijenili od 912. kaže mi moj dragi Matoš, prijatelj, s njim smo počeli, kaže Matoš 912. u predgovoru knjizi Naši dragi suvremenici. Što smo kulturniji i pismeniji, to je naša ocjena u našim listovima, u nekompetentnim rukama. Sasvim novi tip, pretenciozni žutokljunac i najzvučnijim neprobavljivim modernim frazama nakljukani junoša pojavi se u našoj javnosti, u Saboru, pa kako ga maze i trebaju nesavjesni stranački agitatori, neznalički junoša i pretenciozni moj žutokljunac, ne mogući ništa stvoriti sam, jer nema iskustva, nema školske spreme, nema znanja ni talenta, traži spas u nekom kukavičkom herostratizmu od kojega liječi tek surovost prezirnog sarkazma. 912. Hvala na pozornost. Hvala našoj dragoj profesorici književnici Nevenki za ove zaista poticajne riječi, ta temperamenta, snaga njezinog izričaja, njezine misli su zaista bogatstvo ove udruge. Mi se veselimo tome i uvijek iznova je rado čujemo. Pozdravite još jedan. Došla je unatoč indispoziciji, kao što vidite, malo je, ali ona je izgovorila svoje kako treba. Sljedeći koji će nas pozdraviti i reći nam je veliki stručnjak, je vodeći povjesničar Hrvatske danas. To je profesor dr. Josip Jurčević, jedan plodan, drag, agilan, žestok autor koji je otkrio
1700 prikrivenih grobišta u Hrvatskoj, koji slijedi tragediju hrvatskog naroda u Sloveniji, koji je najnoviju knjigu išao je sada na junake, junake Domovinskog rata i o tome je objavio knjigu. Ja se nadam da ćemo možda i vidjeti danas, šteta da mu nismo sugerirali da donese i knjiga, da ovdje možda netko se i obogati njegovim mislima. Evo, poštovane gospođe i gospodo, ja vas pozdravljam i ja ću u svojih 10 minuta pokušati vas na temelju nekih činjenica spustiti u okvir ovoga što se danas događa, dakle osude Soroša kao predstavnika nečega što se zove civilno društvo ili civilni sektor, koji se malo primjećuje u Hrvatskoj, malo se o njemu govori, pa ću ja iznijeti neke činjenice koje sam utvrdio prije 12 godina u vrijeme pristupnih pregovora Hrvatske u Europsku uniju. Ona je trebala donijeti, to je bila jedna od obveza, strategiju potpore i poticanja civilnog društva u Republici Hrvatskoj. Na tom natječaju moja skupina znanstvenika je dobila tu zadaću i godinu dana smo radili tu strategiju koja, naravno, budući smo je čestito i pošteno napravili, nije prihvaćena, što je bilo protupravno i tako dalje. Ali tijekom godine dana temeljitih i sustavnih istraživanja utvrdili smo mnoge činjenice, neke ću ovdje iznijeti, dakle sve što ću vam reći na neki način jest to što je utvrđeno tada, kako i glede podataka, ali tako glede nekih zaključaka. O tome je, jer smo se odrekli honorara, objavili smo tada i evo, jednu knjižnicu, tu strategiju koja je završila u nekim knjižnicama, podijelili smo i određenim ljudima, u hrvatskim ljudima hrvatske orijentacije u civilnom sektoru, ali nije bilo učinka od toga. Međutim, da bismo vidjeli što je, tko je Soroš i što se događa s tim civilnim društvom danas u Hrvatskoj, evo, to je dosta važno. Tada, 2005. u Hrvatskoj je bilo registrirano 28.000, približno 28.000 raznih organizacija civilnog društva. Danas ih ima preko 80.000. Međutim, najvažniji podatak je da je tada, pa i danas, najvažniji dio ili onaj dio koji je učinkovit, jest 14.000 organizacija civilnog društva koje smo naslijedili iz komunističke Jugoslavije i koje su se preregistrirale u Hrvatsku. Dakle, 14.000 njih. One su se zvale u Jugoslaviji društvene organizacije i udruženja građana. Zašto su one najmoćnije? Iz razloga što su sve one u Jugoslaviji, dakle njih 14.000, imale prostoriju, telefon i zaposlenu osobu. Što znači? To je dakle najmanje što su imali. Mnogi od njih su imali puno više, dakle imale su realne mogućnosti, dakle prostorija, telefon, zaposlena osoba, barem jedna, dakle mogle su raditi i djelovati. Ovih drugih više desetaka organizacija civilnog društva koje smo osnivali nakon 90. Uglavnom nemaju ni prostoriju, nemaju ni telefon, niti imaju zaposlenu osobu. I redovito, ako su hrvatski orijentirane, onda ne mogu dobiti sredstva iz svih vrsta proračuna, donacija i sl. Tako da, zamislite to, 14.000 organizacija i sad zamislite da neka stranka, neka organizacija ili neka osoba ili bilo tko ima 14.000 organizacija raspoređenih po Hrvatskoj, koja je to necivilno društvena, politička i društvena moć. Prosječno statistički znači 700 organizacija po svakoj županiji i to je temelj vlasti. Temelj vlasti struktura koje smo naslijedili iz komunizma, dakle tih 14 udruga uz UDBA-u jedine su organizacije koje su bez ikakve zadrške nastavile svoj posao u samostalnoj Republici Hrvatskoj. S time da je ovih 14.000 organizacija, mislim da to ne trebam naglašavati, koje su bile osnovane u Jugoslaviji, apsolutno su bile podređene partijskom rukovođenju i one se
proteže, dakle, športskih organizacija, kulturnih, društvenih, zdravstvenih i svega onoga što danas promatramo takozvanim nevladinim sektorom. Civilno društvo inače je proizvod zapadnog razvijenog svijeta i teorija kaže da postoje tri takozvana sektora ili dijela koja strukturalno upravljaju društvima. To je s jedne strane javni sektor, dakle ono što je, možemo reći, državna vlast do lokalnih razina ili što potpada po državu. Drugi taj sektor je privatni sektor i treći je ovaj civilni sektor, koji je najfluidniji, najneuhvatljiviji i u svom djelovanju sa najmanje striktnih i bilo kakvih drugih ograničenja. Po toj istoj teoriji svaki od tih sektora, dakle, zastupa neke interese, jel, ovaj državni ili javni, nekakve državne, ovaj privatni, privatne, a ovaj civilni zastupa građane u onom najširem smislu i do mikrorazine pokriva njihove potrebe. I po zakonu Hrvatskoj, koji je maksimalno liberaliziran 2001. godine, dovoljno su tri osobe u vrlo jednostavnom postupku, već imate i obrazac koji ispunite i praktično to možete u 15 minuta, dakle, tri osobe mogu osnovati udrugu, dakle organizaciju civilnog društva. S time da nema ograničenja, te tri osobe koliko god mogu ispisati tih prijava dnevno, dakle mogu dnevno 100 udruga osnovati. Ali ako nemaju izvore prihoda, to znači ako nemaju neki prostor u kojem će se sastajati, nalaziti, ako nemaju telefon, to znači danas priključak na internet, ili jednu barem osobu koja će ipak tamo sjediti i sustavno djelovati i biti plaćena, dakle one mogu veoma, veoma teško djelovati. Ako nešto i učinja, to može biti trenutno i ovisi o tome s koliko sredstava raspolažu. Važno je isto tako naglasiti da u promjenama 2000. godine, i ta dokumentacija mi je također bila do detalja dostupna i zapravo u tom projektu kojem sam radio, ili odnosno bio voditelj skupine, voditelj tog projekta 2005. godine, najvažniji su dokumenti koje sam imao pravo dobiti, dakle, o tom civilnom društvu prije 90. dakle sve pokazatelje tko, kako, što, financije i slično, i nakon 90. Pa iz tog mora izdvajam da biste vidjeli nekakve stvari koje su nam se dogodile prijelomne 2000. godine. Naime, iako je to zabranjeno po standardima zapadnog svijeta, odnosno civilnog društva, civilno društvo u Hrvatskoj, to znači probrane udruge, su potpisale prije promjena 2000. sporazum sa strankama i djelovali su na rušenju vlasti iz 90. godina, to znači HDZ-a. I na temelju toga još su se više učvrstile nakon 2000. godine i sve ostale promjene koje su se događale u Hrvatskoj, bilo koje vlasti, dakle, odnosno koalicijske, bilo HDZ-ove, SDP-ove, ništa nisu promijenile u tome civilnom društvu, odnosno institucije koje rukovode sa civilnim društvom u Hrvatskoj su tri. Dvije su pritom iznimno važne, to je Vladin ured za udruge i jedna koja se uopće javno spominje, a to je Nacionalna zaklada za razvoj civilnog društva, koja raspolaže svake godine sa preko milijardu kuna koje raspoređuje, ali to nije kraj projektima koje ona dodjeljuje civilnom društvu, a znademo kojem to društvu dodjeljuje. Nego na temelju toga što dodijeli taj državni sustav, dakle državni ured za udruge, na temelju toga sve druge lokalne zajednice, dakle one samouprave, pa i javna poduzeća, kad dođete s njima, onda po tom našem mentalitetu ili tom metasignalu, svi znaju da im moraju još dodijeliti za njihove projekte. Tako da te udruge koje, dakle, izravno dobiju od Nacionalne zaklade za razvoj civilnog društva, a sve to možete na internetu provjeriti jedno i drugo, dakle Vladina ulica, udruge i to. I postoji još jedan savjet koji je kao savjetodavno tijelo, koji manje utječe, ali dakle bitno, oni raspolažu sa golemim našim sredstvima, koja su uglavnom 99%, da ne kažem 100%, usmjeravana na protuhrvatsku djelatnost. Imaju iznimno široko polje, jer ih ipak, kad gledate zakone privatnih poduzeća, dakle zakon o trgovačkim društvima i druge zakone koji financijske, koji to reguliraju, tu ipak postoje vrlo čvrsta pravila, naravno ona se krši, ali postoje pravila,
kad gledate javni sektor, dakle zakon o državnim službenicima i slično, i ta pravila su barem na papiru iznimno striktna i čak veoma dobra, naravno vrlo malo ih se drže, ali kad se radi o civilnom sektoru, on je i formalno najslobodniji, najširi i može poduzimati sve vrste operacija, ako tako možemo reći, i on ih zaista u Hrvatskoj poduzima. Dakle, to je stanje u civilnom sektoru u Hrvatskoj. E sad, tu je posebna priča i ovo se tiče ove naše današnje sjednice. Od ranih 90-ih godina, to sam pratio i tada, budući sam bio dragovoljac, a onda i prvi ravnatelj središnjeg arhiva, osnivač IPD-a i tako dalje, pa sam onda kad sam otišao iz vojske zapravo pokušao djelovati u tom civilnom sektoru i već tada, 92. godine, dolazili su predstavnici raznih grupacija civilnog društva u Hrvatsku. Neću govoriti samo o nekakvom Helsinškom odboru, Helsinki Watchu i drugima koji su razvikani, koji su odmah protiv hrvatski sustavno djelovali. Puno zanimljivija je ona mikrorazina gdje su dolazili iz zapadnog svijeta predstavnici i odmah se povezivali sa civilnim sektorom, to znači 14.000 ovih udruga, bilo da su to znanstvene, športske, kulturne itd. I tako se već tada u ranoj fazi počela plesti do mikrorazine, do one najniže društvene piramide, ta nevidljiva mreža, dakle, civilnog sektora, 14.000 naslijeđenih udruga sa svim resursima da mogu djelovati, sa međunarodnim udrugama koje su, slobodno to mogu tako skraćeno reći, dakle, imali neokolonijalno i obavještajno poslanje. Primjerice, u tom financiranju u kojem je sudjelovao Soros i otvoreno društvo, bilo je čak, i to je, su represivna hrvatska tijela utvrdila, pa neki su od njih bili na kratko uhićeni, dakle oni su goleme količine novca čak i protuzakonito prenosili preko granice, to su još tada naše službe uspjele saznati, jer je još tada u našim službama tijekom rata ušlo nešto čestitih hrvatskih branitelja, pa su ih na slovensko-hrvatskoj granici uhitili sa direktora jedne od takvih kompanija, civilno-društvenih, bio je uhićen, utvrđeno je da je to sve bilo protuzakonito i tako dalje, da nosi količinu, dakle, novaca koja je trebala biti plasirana, jel, za njihovo još snažnije djelovanje, međutim, oni su vrlo brzo pušteni zbog snage političkog, obavještajnog, diplomatskog pritiska koji ih je tada štitio. To civilno društvo, dakle, od ranih 90-ih se tako tanano umrežavalo do današnjih dana, tako da danas ako pokušate u Hrvatskoj dirnuti u neku od tih mreža, onda se cijela globalna neokolonijalna obavještajna mreža diže za štićenje njihovih interesa ovdje. I ako gledamo tko je najstabilniji u hrvatskom društvu od ova tri sektora, sigurno je taj civilni sektor. I danas, kako ja to pratim, ako gledate imena i prezimena, možemo reći da u proteklih 20-ak ili 25 godina u Hrvatskoj se puno ljudi izmijenilo u Saboru, ne samo stranaka, nego imena i prezimena na premijerskim, ministarskim mjestima i tako dalje, a na lokalnim razinama još više. Međutim, kad uđete u civilni sektor, tamo nema promjena, tako da neki ljudi, evo, mogu jedno ime spomenuti, Žarko Puhovski, još tamo od 70-ih godina je jedna vrsta glasnogovornika, dakle njemu je tada dodijeljena uloga da bude glasnogovornik nečega što bismo u širem smislu mogli nazvati civilno društvo, dakle vrijednostnih stajališta, i možete vidjeti današnjeg dana da o svim temama, političkim ovim onima, u medijima prostor dobiva i onda iza njega slijede ostale, ali on daje vrijednosne sudove. Naime, to je jedna zadaća civilnog društva prema tim nekim njihovim standardima, da ono vrednuje funkcioniranje, djelovanje i političkog, dakle ovoga javnog, ali i privatnog sektora. S time da je, kao što sam rekao, način njihova djelovanja daleko najliberalniji u svakom pogledu, to znači da mogu i bez najave, iako postoji zakonska obveza, recimo određene prosvjede organizirati, dužni se to prijaviti policijskoj postaji, ali isto tako možete se okupiti i pozivati se na slobodu, samoorganiziranost i sva ostala načela koja postoje u civilnom društvu.
ključna osoba, ne samo kad se radi o Hrvatskoj, nego kad se radi, pustimo sada cijeli nerazvijeni svijet, jer ovaj proizvod zapadnog svijeta, civilno društvo je, i o tome su velike rasprave u svijetu, a kod nas ih naravno nema, ali možete ih pratiti preko interneta ako hoćete. Žestoka je rasprava čestitih ljudi unutar civilnog društva, gdje se izravno nakon svih iskustava svjetskih, a pogotovo nakon sloma komunizma u istočnoj Europi, puno se govori o tome, istina je, dakle, da je zapravo civilno društvo u svrsi, a što je protivno tim načelima civilnog društva, dakle, koloniziranja novih prostora, ne samo nerazvijenog svijeta izvan Europe, nego i istočne Europe, o čemu potvrđuju također i hrvatska iskustva, dakle, Hrvatska od toga nije izuzeta, i tu je na neki način najvažnija osoba u onome simboličkom i prepoznatljivom smislu, ali i financijskom smislu, jest George Soros, koji nije, dakle, ne mojmo ga promatrati kao osobu, kao čovjeka, nego kao instituciju koja je toliko snažna da ima realne mogućnosti rušiti i legalno, legitimno izabranog američkog predsjednika. I sve što pratite, primjerice u naše dvije najčitanije tiskovine, a pogotovo u kući koja je donedavno se zvala EPH, to je jedan dio, odnosno oni samo recikliraju ono što se događa Trumpu i onome što namjerava učiniti u Americi. Dakle, radi se o golemoj financijskoj svjetskoj moći, jednom širokom prostoru koje ne traži nekakva diplomatska predstavništva ili ništa, nego se preko financijskih obavještajnih operacija i akcija u ime globalnog, slobodnog, umreženog i tako dalje, kako sve ne, deklarativno sjajno dozvuči svijeta, spušta, dakle, na nove prostore i na toj mikrorazini, dakle, nazire ne samo što se događa u ministarstvima, vladi i ono što se može pratiti preko tih standardnih i dosta čvrstih tijekova, nego i ovo fluidno što se događa evo, na razini ovoga našeg skupa, i što se događa u nekakvoj tamo ulici, kakve ideje, ko se okuplja i kakve bi klice mogle negdje niknuti, to se najprije locira, evidentira, sazna preko civilnog društva, prosljeđuje se po toj mreži i onda dolaze razne vrste operacija da bi se to neutraliziralo. Tu je razlog zašto je Soros simbol toga, ali Soros jest, dakle, ne osoba, on je nevjerovatno umrežena institucija i kad uđete u taj civilni sektor to ne možete vjerovati, ali možete recimo ući na nekakve portale, ima ih i na donekle na hrvatskom jeziku, ali ih ima još više na engleskom jeziku, gdje možete pratiti primjerice ono što iza čega stoji ruska država, i Putin, bolje reći, koji je zbog tih razloga, dakle, tu cijelu mrežu vrlo jednostavno prokazao iz svojih interesa i odsjekao sa svoga prostora. Ali sve ono što on govori je točno, dakle, i u obavještajnom, kriminalnom i svakom drugom smislu, i društvo koje ne prepozna Soroša u ovome, dakle, umreženom smislu, nema nikakvih šansi započeti bilo kakve političke ili društvene promjene. U tome jest smisao ove naše današnje sjednice. Dakle, svi, odnosno većini građana je poznato što se događa u političkom smislu, ne znam što se događa u Srbiji, liberalizam, u gospodarstvu globalnom i tako dalje, kako se to sve događa, ali ova mreža civilnog društva ili trećeg sektora, kako se zove, ostala je potpuno neprimjetna, iznimno je moćna u Hrvatskoj. Koga zanima, neka malo uđe, dakle, u taj nacionalni nacionalnu zakladu za razvoj civilnog društva i vladin ured za udruge, pa recimo pogledajte koliko je čelna osoba na čelu te zaklade bez ikakvih promjena, koliko je čelna osoba na ovom vladinom uredu za udrugu, vidjet ćete, dakle, da tu nema mandata, odnosno ima mandata, ali oni su nedodirljivi i o njima niko ne raspravlja. Svake 4 godine u Hrvatskoj raspravljamo o nekim saborskim zastupnicima, onda i o vladi i slično, hoće li biti neće promjena, ali ovo sve prolazi ispod radara javnosti, što znači da je to najčvršća i kolonizatorska, ali i petokolonaška mreža u Hrvatskoj. Uđite u tome i dokumenta, rekom, svi oni imaju svoje web stranice, pogledajte koliko djelatnika, zaposlenika,
i kakve vrijednosti stajališta imaju, koliko plaćaju stručnjake, recimo da bi pratili suđenja za ratne zločine, i kad se sudi hrvatskim braniteljima u montiranim procesima, onda u pravnom smislu najkvalitetnija izvješća možete naći upravo na njihovim stranicama, naravno sa vrijednosnom podlogom koja je izrazito protuhrvatska. Dakle, ako se pojavi neki svjedok, dokument ili ako proces krene u smislu objektivnome, to znači da se ne radi o udruženom zločinačkom pothvatu, da hrvatska država nije zločinačka, onda oni svoju struku zlorabe, tumačeći i vršeći pritisak na suce, jer civilno društvo može vršiti pritisak, a svi ostali imaju posljedice ako vrše, napadaju suce, kompromitiraju preko svojih medija i sl. Evo, u tom smislu, dakle, držim da je ova naša, da ne duljim, naša današnja sjednica iznimno, iznimno važna, iako smo i sve ranije osuđene, bili su vam na neki način poznati, imali ste kao javnost vrlo jasno mišljenje o njima. Ova osoba, jel, Soroš, a pogotovo Soroš u Hrvatskoj, koji samostalno živi, jer kad su se ustabilili preko tih vanjskih financijskih potpora, onda su postupno vršili pritisak na našu državu, uključujući ne ovu strategiju, dakle, koju smo mi predložili, nego jednu sasvim drugu koja je nelegitimna, obvezali su naše državne institucije da moraju financirati svoje najljuđe protivnike, dakle civilno-društvenu petu kolonu u hrvatskom sektoru, od dokumente do kuće ljudskih prava i tako dalje, sve bombastičnih naziva, ali se radi, dakle, o organizacijama ili mreži koja je protivna načelima djelovanja civilnog društva i u mnogim segmentima je protuzakonita, međutim, još uvijek u našim državnim institucijama se muka muči i na ovoj političkoj i privatnoj ili gospodarskoj razini, a ovu dubinu civilnog društva ili civilnog sektora i njegovo strahovito umreženo djelovanje, dakle, koje se povezalo sa onih 14.000, dakle, naslijeđenih udruga, to vam govori koliko je to mreža, dakle, mreža koja je daleko moćnija od ovoga javnog sektora, to znači državne uprave do lokalne samouprave. Evo, neću dalje duljiti, onako sam možda malo vremenski pretjerao, ali, dakle, hoću naglasiti da je iznimno važno ovo što ćemo danas osuditi Soroša, ali Soroša, odnosno njegovu samostalnu, tu otrovnu bitku unutar hrvatskog društva. Evo, hvala lijepo. Zahvaljujem profesoru Jurčeviću. Ovo je pravo definiranje problema kojim se ovdje bavimo. To smo i očekivali, tako smo i rasporedili naša izlaganja. Dobro, idemo dalje. Riječ ima osoba koja je u javnosti sada mnogo je poznatija. Bila je to i u vrijeme onog šatora pred Ministarstvom obrane, odnosno branitelja, a bila je u Vukovaru, primijenila je svoje stručno znanje, kao što ga je primijenila i u slučaju ove intervencije ovdje. Osoba koja je u posljednje vrijeme posebno aktivna i sa našim profesorom Jurčevićem u koordinaciji udruga hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata. Posebno je upozorila na problem Ministarstva kulture, njegove ekspoziture HAVC-a, udruge koja je rasula ogromne novce za otrovne filmove i tvorbe protiv Hrvatske. Riječ je o gospođi Zorici Gregurić, pa je pozdravite i ona pita. Dame i gospodo, hrvatski domoljubi, dragi prijatelji, pozdravljam vas u ovom svetom domu, domu specijalne policije, i posebno bih voljela naglasiti da se iza vaših leđa nalaze podsjetnici s imenima i prezimenima mladih domoljuba koji su položili svoj život za ovu prekrasnu, prelijepu domovinu koja je stoljećima sanjana. Ja ću danas reći, vrlo kratko i sažeto reći par riječi o HAVC-u, Hrvatskom audiovizualnom centru, odnosno kako od kulture se dolazi do interesno koruptivne mreže. Zamislite jednu prekrasnu zemlju za koju je mladost u najljepšim godinama dala svoje živote, zdravlje,
dijelove tijela. Zamislite sada kako u toj zemlji žive i djeluju oni koji kroz riječ, potez kista, melodiju, tu prelijepu zemlju učiniše još ljepšom i boljom. Zamislite filmove svih žanrova koji slave život, slobodu, ljepotu, domovinu, branitelje. Čini mi se kako od blistavog svjetla u našim mentalnim sferama odjedanput nastade pomračenje. Vratismo se natrag u stvarnost gdje Hrvatsku mi moju obisiše. Jer umjesto o centru kulturne i umjetničke izvrsnosti danas govorimo o financijskim malverzacijama, u centru antihrvatske ideje i prakse koji dugi niz godina uživa zaštitu moćnog kruga ljudi koji ne žele demokratsku, europsku i zakonitu Republiku Hrvatsku, već balkansku regionalsku krčmu u kojoj će oni naplaćivati račune i uzimati novac, kao što to lijepo kaže profesorica Nekić. Da je riječ je o Havcu, točnije aferi Havac, koji će se svaka poštena Hrvatica i Hrvat posramiti čim se prisjeti sramnog antihrvatskog pamfleta 15 minuta masakra u Dvoru. Ili milijuna kuna javnog novca za koji ne znamo gdje je završio, ali vjerujemo kako će nam to DORH i USKOK uskoro razjasniti i finalizirati optužnicama. Proizvode se i distribuiraju filmovi koji kriminaliziraju domovinski rat, hrvatskog ratnika, a odnedavno su se drznuli i poniziti naše udovice poginulih branitelja. Ništa im sve to nije, jer odlučili su očito demontirati ljepotu koju su hrvatski branitelji stvorili. No jedino što će ovdje biti demontirano jest kriminalno-klijentelistička klika u Havcu i njihove laži. Zaslugom poštenih i predanih Hrvatica i Hrvata koji su uključeni u obranu vrednota kojima nas zadužiše najvrsnije kćeri i sinovi Hrvatske kroz povijest, koordinacija udruga hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata prošla je trnovitom stazom i odnijela pobjedu u ovom specijalnom ratu. Nitko više ne može niti smije zaustaviti pokrenute procese. Nitko ne smije stati u obranu kriminala i korupcije o kojima se ovdje radi. Koruptivna hobotnica ima sve manje krakova, no oni bezumno mlataraju pokušavajući učiniti što više štete. Čujemo kako se bude neke mračne sile, kako prijete neredima i koječim. Poručujemo im, neće proći. Koordinacija udruga hrvatskih branitelja i stradalnika Domovinskog rata nikome neće dozvoliti da se ponaša kao peta kolona u našoj domovini. Jer peta kolona su za nas svi oni koji rade protiv interesa domovine, protiv zakona i protiv transparentnosti rada državnih institucija, neovisno o stranačkoj, vjerskoj, nacionalnoj ili bilo kojoj drugoj posebnosti. Te ćemo se protiv nje, te pete kolone, boriti kao što smo to uspješno učinili u Domovinskom ratu. I za kraj, svima onima koji pokušavaju nametnuti tezu kako je ugrožena hrvatska kultura, poručujemo, gospodo, pljačka državnog proračuna niti je umjetničko stvaralaštvo, još manje umjetnička sloboda. U tijeku je naša uspješna demontaža laži i svih onih koji ih financiraju i podržavaju. Nećete proći. Od vaše mržnje prema zemlji koju niste željeli i koju želite demontirati, naša ljubav prema domovini jača je. Hvala vam. Prepoznali ste lijepu, pravu poruku naše drage gospođe Zorice. Hvala vam za to. Približavam se kraju. Ja sada dajem riječ jednom od onih koji je u posljednje vrijeme snažno napadan. I mene napadaju. I to nije slučajno. Ne sviđa im se ono što rade
ljudi ovoga sudišta, nacionalnog etičkog sudišta. Od prvoga dana s nama je i radi vrlo intenzivno i donosi veliku mudrost političara i etičara, a to je profesor doktor Zdravko Tomac. On će kratko izložiti. Srdečno vas pozdravljam. Nastojit ću u nekoliko rečenica popisati opću situaciju u kojoj mi danas živimo, iz koje onda proizlaze i neki zaključci kako se moramo ponašati. Moja prva teza je da se hrvatski narod danas nalazi na jednom raskrižju kada je ugroženi kao narod i kada smo ugroženi kao država. Da situacija nije ništa lakša nego što je bila 1991. godine. Možda i teža, jer 1991. godine smo imali Tuđmana, imali smo viziju, imali smo branitelje i narod, dosta jedinstven, koji je bio spreman da se bori za tu viziju. Danas toga nema. Sve bitne hrvatske institucije su napadnute i to vrlo sustavno i temeljito. Hrvatska predsjednica je bila preokret u hrvatskoj politici, jer kada je ona došla za predsjednicu, onda smo mogli ponovo govoriti Hrvatice i Hrvati. Dosta se to nije smilo, jer je to bio nacionalizam. Ona je izmjestila Tita iz predsjedničkih dvora i počela je tetitoizaciju, doduše ne jako radikalno, ali nije ni mogla. I zbog toga su je uzeli na zub. Ona brani hrvatske nacionalne interese i zato ju žele zgaditi narodu i protiv nje se vode vrlo sustavno strašne kampanje sa puno vrijeđanja. Da je to sve sinkronizirano pokazuje činjenica da je jedan novinar iz Bosne i Hercegovine, veliko musliman, izvrijeđao je kao osobu i kao ženu i kao predsjednicu i da je za nagradu taj novinar dobio sat vremena kod Stankovića na hrvatskoj televiziji da vrijeđa ne samo nju nego i hrvatski narod i usudio se reći da Hrvati nemaju pravo ni govoriti da bi eventualno i oni tijeli svoj entitet kao što imaju druga dva naroda. I to na hrvatskoj televiziji. I da bude gore, onda predsjednik Hrvatskog sabora ode u Bosnu i Hercegovinu i da li je rekao ili nije rekao, onda oni iskoriste da kažu kako je predsjednik Hrvatskog sabora rekao da je protiv bilo kakvog entiteta ili teritorijalnog organiziranja Hrvata. To znači, predsjednicu se napada da ju se diskreditira. Ja sam slušao razgovor između Puhovskog, već spomenutog i Šprajca, kako su se oni smijavali sa našom predsjednicom zbog njenog putuje na Američke države, to je bilo prestrašno slušao. Napadnuta je vlada. I ovo o čemu je Nevenka Nekić govorila, to je početak toga napada. Želi se srušiti ova vlada. Sada će ju rušiti na ploči u Jasenovcu. Udruženo ova polumenta o kojoj su govorili izvana, civilno društvo i oporba. I tu treba biti vrlo mudar. Imamo tu našeg akademika Pečanića, koji je vrsni matematičar, kojega slave u svijetu kao jednog od najboljih matematičara. Ali je i čovjek domoljub, koji se usudio reći istinu, da pozdrav za dom spremni u Domovinskom ratu nije bio pozdrav koji veliča fašizam ili ustaštvo, nego da je to bio pozdrav koji je nastao u borbi protiv velikosrpskog fašizma i crvenog fašizma JNA. I onda novine objave da je akademik Pečarić sramota Akademije znanosti.
da vidite tu perverziju. Jedan od najpoznatijih akademika kojeg imamo, koji je ponos hrvatskog naroda, proglašava se sramotom jer ne misli kako misli ova volumenta protiv Hrvatske. Znači, napad je vrlo žestok, vrlo opasan. Udarili su na predsjednika Hrvatskog nacionalnog sudišta. Čovjeka koji je bio jedan od ključnih ljudi za priznanje Hrvatske, ministar vanjskih poslova, ministar pravosuđa, rektor sveučilišta. Čak u najveći grijeh koji je bio rektor sveučilišta. Sa svih strana. Zašto? Zato što mi se usudimo govoriti istinu. Napali su ove naše povjesničare na čelu sa Jurčevićem, koji ne negiraju zločine u Jasenovcu, ali žele reći istinu u Jasenovcu. Negiraju ove laži s kojima se uvećavanjem tih broja žrtava želi hrvatski narod pretvoriti u genocidni narod. Govore istinu o tome da je taj logor bio i za vrijeme Titove Jugoslavije. I žele reći istinu. Naš član Nikola Debelić uporno govori da mi kao hrvatski narod ne smijemo dozvoliti da se NDH svede samo na zločine. Jer je NDH bila i ostvarenje borbe ideje hrvatskog naroda za vlastitom državom. Ja sam tad bio potpredsjednik vlade. Išli i ginuli za Hrvatsku. S pozdravom za dom spremni. Oni su se borili za hrvatsku državu i nadovezali su se na hrvatski narod u Drugom svjetskom ratu, na onaj dio koji se borio za hrvatsku državu, a protiv komunista koji su se borili za Jugoslaviju. I zato je taj pozdrav nastao, taj pozdrav je čist kao suza. Ali ja sad pišem i govorim da moramo biti mudri i pametni. Jer hrvatski narod je ogađen u svijetu ovih 70 godina i kod nas. Jer stalno nam predbacuju da smo fašistički i ustaški narod. Što nije istina. Etičko sudište je pokušalo pokazati svojim javnim moralnim osudama dijela državnog vrha i pete kolone da je ta osuda koja ide iz svijeta prema nama, pa i ovoj državi, ne samo Tuđmanu, se inspirira iznutra. I zato se slažem i sa Šeparovićem, Nevenkom, i Debelićem, i Jurčevićem, i Zoricom našom, koja je heroina sada, kao što je bila za vrijeme rata, kad kažu da se moramo najprije raščistiti situaciju u Hrvatskoj i da se moramo boriti za istinu u Hrvatskoj protiv pete kolone. Malo sam se izgubio jer sam emotivan, ali napada se ovo što je Nevenka Nekić rekla, ne treba ništa dodati. I dalje će se pokušati Sabor pretvoriti u cirkus, diskreditirati ta institucija, pokušava se na sve strane diskreditirati Hrvatska crkva. Ovo što se događa sa blaženim Alojzijem Stepincem je prestrašno. Ljudi, pa mi moramo izaći na ulice i demonstrirati. Pa je se naljutio papa ili se ne naljutio? Kada imamo komisiju, navodno komisiju koja ispituje istinu o Stepincu, koja je, jer i ne, koji kaže u Banja Luci,
ne samo da je Stepinac ustaš, nego da je krvnik. To znači, s kojim pravom? I Strossmayer se pobunio protiv pape. I bečili smo s tim pape. S kojim pravom se mi mirimo? Da takaj čovjek, takva komisija, ponovo sudi Blaženom Alojziju Stepincu. On je sada postao najgori ustaša, a sad je postao i koljač. I narod koji dozvoli i mirno gleda i šuti da se jedna od najvažnijih ličnosti koja je garant našeg identiteta i vjerskog i nacionalnog lažima proglašava koljačem, neće dobro proći. Znači, na udaru je crkva i zadnje. Na udaru je domovinski rat i dalje. Ako mi prihvatimo da je pozdrav za dom spremni, fašistički pozdrav, koji sramoti Hrvatsku, mi smo onda prihvatili onu strašnu optužbu koja traje od 90. godina, da je naš domovinski rat bio fašistički, ustaški, da je on se borio za fašizam, a ne za slobodnu Hrvatsku. Mi prihvaćamo blaćenje domovinskog rata. I zato ja tvrdim, na toj ploči, ako se prihvati Šrafciker demokracija Vesne Pusić, da smo mi kao, da ćemo se mi kao narod dovesti u nemoguću situaciju. Ako mirno gledamo da se plati Alojzije Stepinac pod firmom nekog traženja izmirenja sa pravoslavnom crkvom, da ti ljudi na čelu pravoslavne crkve govore to što govore, ako mi šutimo kada Nikolić, predsjednik Srbije, kaže da je Vukovar srpski grad i da tu Hrvati nemaju šta tražiti, onda sami sebi vežemo ruke. I završit ću s tim. U Bosni i Hercegovini je ponovo genocid protiv Hrvata. Pripremljene optužnice šire strast. Ljudi žele seliti ono malo što je ostalo Hrvata iz Bosne i Hercegovine. Došlo je do udruživanje velikosrpskog i velikobosanskog nacionalizma. I žele Hrvate eliminirati iz Bosne i Hercegovine. I sada završim, u toj situaciji Hrvatskoj treba sloga, treba zajedništvo, treba snaga, treba jasna vizija. I ono što mene danas najviše boli, da toga nema. Da toga nema i da ovo civilno društvo, pomognuto izvana, završiti s tim da je pokojni Ivan Bilas, svaša mu čast, da svakoj sjednici tada, u radu, predsjedniku Tuđmanu govorio, predsjedniče, najvažnije je zabraniti financiranje izvana ovih udruga. Te udruge su, kaže, protuhrvatske. One su tad bile i danas. I ja predlažem da mi uputimo zahtjev da se zabrani financiranje udruga civilnog društva bilo kakvim sredstvima iz inocentstva. Hvala lijepa, dragi Zdravko, na ovim sjajnim idejama. Mi ćemo ih izraziti u našim pismima, našoj optužnici protiv Soroša i protiv onih koji ruše Hrvatsku državu. Imam priliku obavijestiti vas da je meni stigla obavijest sada ovdje od Ante Periše, da je u tijeku online peticija protiv Soroša koju organizira Citizen Go, da se priključimo i potpišemo ako imamo internet, što je moguće. I dalje imam zadovoljstvo reći da
Hrvatska pravoslavna crkva i braniteljska udruge zajednički organiziraju drugu panihidu. To je grčka riječ koja u pravoslavnoj crkvi znači spomen na pokoj duša mrtvih povodom dušnog dana koji je prije početka velikog posta u oči Uskrsa za duše pravoslavnih Hrvata poginulih za Hrvatsku tijekom Domovinskog rata. Panihida će biti održana u subotu 18. ožujka, dakle sljedeću subotu, na grobu Petra Preradovića u Arkadama na Mirogoju. To je obavijest Hrvatske pravoslavne crkve. Koje vrijeme? Piše ožujka. Sljedeće, sljedeće subote, dakle, ovdje je pogrešno bilo napisano, na grobu Petra Preradovića. Znate koji je to velikan? Još jednom ponovim, koliko sati? To će biti 11.30 sati u Arkadama u posjetu Petru Preradoviću, dobrotom Hrvatske pravoslavne crkve, s kojom ćemo organizirati i ćemo se priključiti jednoj javnoj raspravi o tome zašto je Srpska pravoslavna crkva nelegitimna i opasna za Hrvatsku i zašto nam treba Hrvatska pravoslavna crkva. Oprostite na ovih mojih 7 prijedloga koji će vjerojatno ući na neki način u naše zaključke. Ja bih dodala još nešto, da danas u te zaključke stavimo i podršku našim osuđenicima koji sjede u Hagu, našem Praljku i šestorici koji su tamo, dakle njegovim suborcima, podršku Nacionalnog etičkog sudišta, da to nikako ne bi zaboravili. Hvala lijepa, to ćemo učiniti, premda to ulazi u jedan poseban sektor pitanja kojima se mi bavimo, mi uporno na tome radimo. Imamo još nekoliko prijava ljudi koji hoće kratko intervenirati. Ante Beljo, predsjednik Hrvatskog žrtvoslovnog društva. Ja bih samo želio reći Što se tiče Soroševa društva, Soroš je bio itekako aktivan do 2000. godine. Međutim, posle 2000. godine Sorošu nije više bilo potreba toliko ulagati novaca u Hrvatsku, jer su novci spali da plaćamo mi, hrvatski državni proračun. I sada, da ne govorimo mi samo o financiranju izvana, nego mi to financiramo i to je naš smrtni grijeh. Ovo je njegov veliki grijeh Soroša što smo to dozvolili, a sada je smrtni grijeh. I to trebamo zamoliti da naša vlada bude odgovorna prema novcima hrvatskih poreznih obveznika. To je to. Mi nismo predvidjeli da bismo imali drugu raspravu. Damir Borovčak, član ovoga Hrvatskog nacionalnog etičkog sudišta, inače povratnik iz Kanade, djelatnik Macerske udruge i član ovog suda. Damire, evo ti mikrofon. Smatram da je potrebno razmotriti djelovanje civilnih udruga u Hrvatskoj prema udrugama ili pojedincima izvan Hrvatske. Današnja vijest. Zurok. Stepinac ne može biti heroj. Ne zaslužuje spomenik. Čast mi je primiti orden od Nikolića. Današnja vijest. Dakle, primit će orden idući tjedan.
od četničkog vojvode koji je glavni Tomislava Nikolića, predsjednika Hrvatske. A dobio je informaciju iz Hrvatske apropo otkrivenja spomenika Stepincu jučer. To znači da vijesti idu strelovito brzo i strelovito brzo je Zurov reagirao. Može li ovo etničko sudište razmotriti prijedlog, uzeti u razmatranje, je li i Zurov osoba za osuditi? Apsolutno. Hvala lijepa Damire. Približavamo se kraju. Sigurno ćemo nastojati uvažiti sve što možemo. Sve što ulazi u ovaj neksus osuda Soroša, od Soroša kao institucije i situacije u Hrvatskoj sa zabranom ili otežavanjem svakog ilegalnog financiranja sa strane, ali i suprotstavljanje da se iz hrvatskog proračuna plaćaju udruge koje rade protiv Hrvatske. Ja na kraju želim i zamolit ću da nam pruži blagoslov Boži naš zagrebački biskup i član svih ovih naših udruga duhovno, gospodin monsignor Valentin Ozajić. Hvala lijepo za to pozivu. Budući da sam ja u neku ruku bio prozvan, jer ne htjeli, reći ću samo to, da u vlasniku srca i Somarina, pa i nije da se kako tiraža, ali negdje do 15.000 ide. Imate jedan intervju u kojemu se kaže da je pogubna ideja, opražba, ometanje kanalizacije, s padom Stepinca pada i Hrvatska država. Nismo već zagledali i ne vidimo i kao da ne znamo što se radi. Ta takozvana komisija, to je zapravo, mi smo dužni njima protumačiti zašto je Stepinac sve. To je sve. Oni mogu pričati što hoće, ali tu nema nikakvog govora o nekoj obnovi procesa ili zaustavljanja procesa. Sada su i oni to shvatili i sad i on, neki od njih iz te komisije pitaju, a šta nam je to trebalo? Solo može. Jest, za nas je poniženje, za nas je uvred, za nas je nepravda, za nas je križ, to što se zbilo. Nije prvi put. Stepinac ima ime Alojzije Viktor. Viktor. A to je pobjednik. Pobjedio je dosada, pobjedit će i tu i mi smo s njim i molimo njegov zagovor, neka bude s nama, po našim srcima i neki za nas moli Božje blagoslov. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Bude ime Gospodnje blagoslovljeno od sada i do. Pomoć je našo imenu Gospodina. Blagoslovio vas sve mogući Bog, Otac i Sin i Duh Sveti. Blagoslovio imenu Gospodina. Volimo vama. Hvala lijepa, oče biskupe. Hvala vam svima na ovom dolasku. Idemo dalje. Objavit ćemo ova pisma, ovu optužbu, ove optužbe, ove poruke. Hvala vam i nastavit ćemo sa radom. Bog vas poživio.